krenimo zajedno u bolju budućnost. A za sada se bolja budućnost, sudeći po kadroviranju, smiješi donatorima stranke. 1000 i nešto ljudi su bili donatori naše kampanje. Građana, građanki ovog grada i šire od ovog grada. Da li to njih sve diskvalificira? Posljednji je donator predsjednik upravnog vijeća bolnice Srebrnjak Tomislav Lauc. Nisu prijatelji, nisu kućni prijatelji, ne druže se privatno nikada. Međutim, znaju se na razini poznanstva iz Varšavske. Povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa tek će odlučivati hoće li otvarati slučaj Srebrnjak, no prva kadrovska imenovanja i odmah slučajevi. Oni su komunicirali da je 200 stručnjaka radilo na programu. Imao sam očekivanja da će se ti ljudi staviti na raspolaganje gradonačelniku. Renato Petak, gradski vijećnik s SDP-ove liste, ne brani partnera. Ja sam očekivao da će se pažljivije krenuti u prve poteze. SDP kao da opravdanje traži u prelasku iz aktivizma u politiku. Posijane su mnoge mine ili barem blaža pirotehnička sredstva. Ovo je jedan od tih slučajeva kad je jedno blaže pirotehničko sredstvo, da se tako izrazim, eksplodiralo. Zato je Anka Mrak-Taritaš jasna. Ovaj način na koji se sad događa je čisti amaterizam. Tomašević se za gradonačelnika spremao 4 godine. Ako nastavi tako dalje, će reći zamijenili smo gospodina Bandića novim gospodinom Bandićem. Mislim da to neće biti dobro. HDZ, koji je Bandić u godinama bio saveznik, već u četvrtak otvara u skupštini temu kadroviranja. Iz dana u dan svjedočimo netransparentnosti, nepotizmu i kršenju zakona. Ja to zovem dezorijentirani diletanti. Tako ja to zovem. Mislite da su još više aktivisti, a manje političari? I oni su još uvijek u predizbornoj kampanji. Slavko Kojić, bivši je Bandićev pročelnik, kaže javni natječaj su farsa. Pročelnici si pišu pitanja i odgovore. Ja sam vidio ta pitanja i ne mogu ih izbjeći, ne vidjeti, obzirom da sam ja... Pitanja i odgovore se zapravo praktički sami sebi indirektno slagati. Praktično sam, ne samo ja, nego u cijeloj Hrvatskoj svi to rade. Možemo jedino priznaje pogrešku u angažmanu javne bilježnice, koja je i sestra člana nadzornog odbora holdinga, ali je i donatorica kampanje Tomislava Tomaševića. U tom trenu, eto, nismo znali za tu rodbinsku povezanost i ja bih rekla da, to je bila, kako da kažem, greška. Gong je reagirao na imenovanja u holdingu, kritizirajući gradonačelnika i sada slično. U svakom slučaju, meni se čini da bi bilo bolje da se izbjegla situacija u kojoj se imenuje donator. Tomislav Tomašević iz posljednjeg oporbenog reda za 100 sati dolazi pred gradske vijećnike prvi put kao gradonačelnik. Možda sa ove pozicije shvati što je vlast, što oporba, a što aktivizam.